Danas malo o kriptovalutama, a o čemu drugom ovdje na kanalu, malo ćemo crtati, neću vam puno vremena, nećemo se baviti sa Binanceom, nećemo se baviti sa Krakenom, nećemo se baviti sa Sekom, nećemo se baviti sa politikom, nećemo se baviti sa cijenama, nećemo gledati čart, nećemo gledati je li skočila cijena, pala cijena, nećemo se baviti tradanjem, mislim tredanjem se i ne bavimo ovdje na kanalu, nema veze, ovaj, bavit ćemo se kriptovalutama, ali na jedan drugačiji način želim vam nešto pokazati, a ako vas zanimaju kriptovaluta, a još niste pretplatnik ovog kanala, još niste pretplatnik ovog kanala, mislim da je pravo vrijeme da postanete pretplatnik, šalim se malo, to ćete vi odlučiti. Ja ću vam sad pokazati jednu jako zanimljivu informaciju koju nećete pročitati u 99% kriptomedija. Zato jer kripto mediji danas postoje vijesti za klase, postoje vijesti za mase. To sam spomenuo prije dan dva na kanalu i sad nam se serviraju samo vijesti za mase broje se klikovi, zarađuju milijune od pregleda veliki mediji, vidjeli ste jedan medij. Kripto mediji CoinDesk košta 200 milijona eura, dolara. 200 milijona dolara. Onda znate koja je to mašinerija iza tih mega medija. Jednostavno prenose ono, prenose strah, ljudi klik, klikaju na takve stvari, panika, stres, nervoza, ludilo, to se sve otvara. I jednostavno u tom godinu, dvije, tri, četiri, takvog načina života i praćenja svega toga, mnogi ljudi zaborave osnove. Mnogi ljudi zaborave i onda kad osvijeste se, kad pogledaju za sebe, shvatit će da je za njih kasno. I zato jedna danas svijest, čisto da vidite u pozadini što se slaže. Što se slaže, a ovo je samo jedan od primjera, ovakvih je primjera stotine. Da li ste čuli za Best Buy? Best Buy, Evo samo da vam pokažem Best Buy, inače uh, u, to vam je znači shop, oni imaju online shopove i tako dalje. Best Buy veliki shop popularan u Americi, popularan u Kanadi u mnogim zemljama po svijetu i tako dalje. To je Best Buy, međutim evo vam jedan ovdje podatak u Kanadi. U Kanadi Best Buy ima 164 dućana. Ovo je recimo jako zanimljiv podatak. 164 lokacije u Kanadi. Nije loše, li tako? E pa vidite, Best Buy je sklopio ugovor sa Ledgerom, znači s ove strane imamo Ledger, imamo Ledger, na 164 lokacije u Kanadi će korisnici moći kupovati Ledger, platiti tamo Ledger, kupiti ga, preuzeti ga odmah u dućanu i otići doma s njim. Znači, na 164 lokacije. I sada, kad vi razmišljate koliko toga se slaže u kripto svijetu, Svaki dan mi ovdje na kanalu prenosimo ova država krenula, ona država krenula, uh, hub se otvorio vamo, jedan hub tamo, ovi žele poticati ono, oni tamo uh, stavljaju olakšice za sve majnare, ovi će dati jeftiniju struju, ovaj dućan prima, prima kriptovalute, ova banka odlučila svojim korisnicima omogućiti da mogu kupiti kriptovalute, ona banka, ovaj vamo aplikacija, nu bank sa 54 milijuna, vamo ti dolazi ovaj, vamo onaj. I znači mi cijelo vrijeme, cijelo vrijeme imamo dvije strane, ko da imamo sa jedne strane kao da imamo znači www točka znači nešto vijesti portali sa jedne strane mi cijelo vrijeme imamo vijesti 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 koje se čitaju vijesti koje su propala ova mjenjačnica propala ona mjenjačnica ovaj ukrao onoliko Sam Bankman ukrao ovoliko 8 miliona korisnika ostalo bez svega ovaj ostao bez svega međutim sa druge strane mi konstantno zaboravljamo da adoption se događa cijelo vrijeme. Jedna država, druga država, treća država, jedna banka, druga banka, treća kompanija, četvrta kompanija, jedna nova, I cijelo vrijeme, cijelo vrijeme se stvari događaju koje mi ne možemo zaustaviti. Lighting network, ovo ono... Cijelo vrijeme se stvari događaju sa ove strane koje mi previše ignoriramo, i previše se fokusiramo na sve ovo sa ove strane što nam je zanimljivo svaki dan. Jer ovo je adrenalin. Pratit vijesti svaki dan je adrenalin. Doživlja, osjećaš se da si unutra. I teško ljudi se mogu pomiriti da se ovo događa i da je jedino što bi oni možda trebali raditi. Nije financijski savjet, nije kripto savjet. Je ovo ispod. A znate što je to? Živjeti svoje živote koje žive, Odlazit na posao koji odlaze, Radite ono što rade. Sve živo što rade u svom životu da se ne fokusiraju na ovo. Jednostavno, kao što smo rekli, jednom tjedno jednom mjesečno dolare za bitcoin. skladištit, i to je to. Long term, long term. Kupovanje, skladištenje, sklanjanje na novčanike i to je to. I to je po meni. Ona, ona priča o utrci e, žabe o utrci žabe i, i zeca. Mi s ove strane imamo zeca. Zec, hop, s jedne strane na drugu, tražimo neke projekte, uđemo negdje, oćemo uzeti puta dva, puta tri, 50%. To, ovo je strašan posao, međutim, ovo mi treba biti 24, 24-7, nema života, nema spavanja, nema obitelji, nema prijatelja, ti si unutra prijatelju u priči, htio to sebi priznati ili ne. Nisu bezveze otvorili onu sad komunu za, za sve koji se žele liječiti od kripta. A ako vam se ide 75 tisuća dolara platite i tamo šećete po prirodi, idete na masažu i oni vam kažu da će vas izliječiti iz kripta. Međutim, međutim, sve ovo se događa, adoption se događa kao da imate onu čašu vode i, i kapljica, jedna kapljica druga i stalno samo kapa, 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 u nju stalno kapa. I vi to ne primjećujete da, da, u ovu čašu stalno kapa, jer ste vamo u svojim problemima, pratite sve ovo druge stvari koje su zanimljive, ali kapa, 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 kapa i jednog dana će se dogoditi da će se pretočiti. To znači 21 milijon, nema ih više. I kao što se sada mnogi grizu, to je moje osobno mišljenje, jao kad mi je Pero, Mate, Ante govorili prije 10 godina da investiram u Bitcoin, zašto ga nisam poslušao, kako sam bio glup i tako dalje. Da, nis, nisi ga poslušao, mnogi nisu poslušali. Međutim, sad je novo vrijeme, novo doba, adoption je tu postoji. Sad su nove startne pozicije. I svi oni koji su tada govorili, ajme majko, zašto, zašto nisam poslušao sada 2023 2023. godine svi oni koji sada odbiju odbiju biti dio priče 2023. Oni će tamo recimo 2029. recimo 2029. tu već pričamo o dva halvinga, dva halvinga znači već već prolaze. Svi ti ljudi će 2029. govoriti: "Ajme Majko, Naravno, ujutro u 7 sati kad se probudi, u 6 i kad se probudi ujutro, uh, ispod hladan tuš, jer mora stići na autobus gradski da ode u tvornicu na posao, da ne zakasni u bolnicu na posao, da ne zakasni negdje gdje radi, da proda taj dan svojih 8 sati života svome šefu, reći će 2029. Ajme majko, zašto nisam poslušao 2023. matu, peru, antu i tako dalje. A nije ga ni trebao poslušati, jer neće njemu ni Mate, Pere, ni Ante govoriti što da radi, niti ja. Jer ni Mate, Pere, ni Ante, a ni Jure nisu financijski savjetnici. Niti oni daju kripto savjete, niti ja. Ono što svi govore ljudima je samo da otvore oči. Da se manje fokusiraju na negativu, na to oće li pasti Binance. Pa neka padne, koga briga. Evo, recimo, evo, moje najiskrenije mišljenje. Ja put sam rekao, ako padne Binance, gotovo je. Ako padne Binance, gotovo je na mjesec dana, dva, tri, vidjeli smo s nije Binance kripto. Ok, 100 milijuna korisnika, 120, sve pet. Ima 420 milijuna ljudi u, u kripto svijetu. Znači, mi pričamo o udarcu od 30%, koji bi bio jako velik. pa neka padnu ako treba, pas tako je suđeno. Međutim, da li će se neko sjećat 2029. godine, nakon dva halvinga, nakon svega, kad 21 milijon Bitcoina ovaj, bude skoro već pri kraju sve što je dostupno u rukama ljudi, cijena gore u nebu. Da li će se neko sjećati 2029. Ja osjećam se kad je pao Binance 2023. Sad je 2023. Sjećate se vi 2017. kad je propala banka u vašoj državi, tamo neka s drugog kraja država. Ma nemate pojma. Taj dan je to bila velika vijest, 10, 20, 30 tisuća ljudi ostalo bez svojih sredstava u banci, propala banka, propala tvornica, prije 6 godina. Di si bio što si radio prije šest godina? E ja za 6 godina, 2029. gdje će Bitcoin biti? I pitanje je gdje ćete vi biti? Vidimo se uskoro.